Jedno pitanje jednog našeg brata e, kaže da je e, neoženjen praktiku je vjeru moralan, situiran, ali mu je teško da nađe danas suprugu. On je spomenuo i grad u kojem živi, ne bi volio da spominje kako se ne bi osjetio prozano. U svakom slučaju e, savjet moj je. E, ozbiljna osoba će tražiti suprugu na ozbiljan način. Jedan od metoda i načina jeste preko prijatelja i kolega koji su oženjeni. Pa će takvim osobama kazati. De Allah vas nagradju, recite svojim suprugama, imaju li u, među svojim poznanicama ili rodicama, ili prijateljicama, ili kolegicama djevojaka koji su moralne, koji su čestite, koji su pokrivene, koji praktikuju vjeru, želim da se ženim, želim da se upoznam i tako dalje. Znači, brak je ozbiljna stvar i treba tražiti budućnih supružnika na ozbiljan način. Jedan od metoda, znam da ima sredina gdje je malo djevojaka pokrivenih, ali ne mora čovjek da traži djevojku u svome mjestu, Pošto vjerujem da kada insan ima prijatelja i ti prijatelji njihove supruge su iz različitih gradova, pa možda neka žena ima sestru, ima neku rodicu, ima neku poznanicu, znači ja smatram da je najbolji način traganja za budućom suprugom preporuka. Da da čovjek do znanja i svojim rođacima, i svojim rodicama, i svojim prijateljima. Ljudi, hoću da se ženim, Allah vas nagradio, možete li mi preporučiti neku moralnu čestitu, vjernicu ženu, znači da se upoznamo i ako Bog da, da vidimo možemo li zasnovati brak. <clears throat>